Na nogometnim terenima sportskog centra u Medulinu danas je započeo nogometni turnir Arena Cup. Riječ je o 9. tradicionalnom međunarodnom turniru koji je nastao pod organizatorskom palicom Arena Hospitality Grupe, turističke zajednice općine Medulin i općine Medulin. Moramo uzeti sam period godine u nekakav kontekst, znači ovdje nije važan rezultat, ovo su pripreme klubova za nadolazeći proljetni dio sezone i oni ovaj turnir shvaćaju same utakmice kao sparing partnere da se što bolje pripreme za nadolazeći dio sezone. 8 klubova natječe se u 2 skupine po već poznatom formatu. Ističe Petrić i dodaje kako će pored utakmica momčadi odrađivati i niz pripremnih treninga. Imamo klubove iz Hrvatske, Crne Gore, Srbije, isto tako klubove iz Gruzije, Slovačke. Prvoligaši će nastupiti na ovom turniru. Iz Hrvatske tu su NK Šibenik, Lokomotiva i NK Istra, te imamo vjere da će pobjednik ovogodišnjeg turnira ipak biti naši domaćini, naš prvoligaš iz Istarske županije, odnosno NK Istra. Turnir traje do 15. siječnja i vjeruje se kako će privući i veliki broj ljubitelja nogometa koji turnir mogu besplatno pratiti iz prvih redova. Sportski turizam odličan je oblik selektivnog turizma kojim se može produljiti turistička sezona. Tako je, evo, pa svi znamo da u samom ljetnim mjesecima špica sezone je jako velik priljev gostiju na području općine Medulin i sad imamo u interesu produženje turističke sezone, znači na predsezonu i posezonu, što se već sa ovim sportskim manifestacijama i u jednu ruku i radi. A to potvrđuju i rezervacije u hotelu Belvedere pred kojim je još jedna uspješna sportska sezona. Nakon 2 teške godine zahvaćene koronom, klubovi počinju ponovno pokazivati interes za dolazak u Medulin. Već je sada poznato kako su hotelske sobe u Belvederu, kao i obližnji sportski tereni, tijekom veljače već rasprodani. U hotelu Park Plaza Belvedere cijelom tom zimskom periodu je osnovni motiv dolaska sport. Nije to samo nogomet, tu je atletika, biciklizam, triatlon, tako da smo izuzetno zadovoljni sa najavama za sezonu i sa interesom sportaša za Medulin.